Anđela Đuričić preživjela je zaista veliku tragediju, ali njena cijela porodica onog momenta kada joj je preminuo brat. Ona prije nekoliko mjeseci u emisiji Premijera specijala pričala je o tome i šta je sve preživjela i kako je grozotu vidjela. A ona je rekla, on je imao 21 prema 22 u tom trenutku. Nije bilo nade da mu se ukaže pomoć. Mama, tata i ja smo ga izvadili u onesviještenom stanju i katastrofalnom stanju. Bio je onesviješten, ali mu je i dalje kucalo srce, rekla je Anđela, pa onda i prokomentarisala da je to najteža slika koju je vidjela u životu. To je najteža slika koju sam vidjela u životu. Posle tog ljetovanja gledali smo da pravimo planove za budućnost. To je bilo ljeto kada se planiralo i onda dođe scena kroz 5 minuta koju ću zauvijek pamtiti, rekla je ona u emisiji Premijera specijal kada je pričala o svom životu i zaista mnogi su plakali kada je ona ispričala svoju i više nego tragičnu životnu priču. Anđela sada je u reality programu Zadruga i priča se uglavnom vodi oko nje. Nažalost, ovoga puta ne toliko pozitivno, s obzirom da je ušla u vezu sa čovjekom koji je u vanbračnoj zajednici, koji je osuđen za ubistvo i to se naravno sada Anđeli pakuju na leđa da nije baš tako moralna, a ona kaže da se zaljubila i da jednostavno je pošla za svojim srcem. A ko bi ikada mogao da osudi ljubav?